Kartaška igra koju je izumio Phil Black ne igra se sjedečki. Služi kako bi igrače dovela u dobru formu. Na ideju je došao na koleđu kad se igra kartama jedne večeri pretvorila u natjecanje u sklekovima. Fit Deck je špil karata koji sadrži preko 50 različitih vježbi, a trenutno se prodaje u 37 varijanti. Zbog Fit Decka danas su mnogi u dobroj formi, a Phil Black je osim toga i milijunaš. Dobra tjelovježba može vas razbuditi, a slično će učiniti i proizvod kojeg uvoze naši sljedeći poduzetnici. Popularnost kave u Europi i njeno širenje po okolnim zemljama nije zaobišlo ni Hrvatsku, a kavoljupci u Hrvatskoj sada mogu po prvi puta uživati u aromama španjolske kave. Kave koje smo mi pili do tada bile su većinom jače pržene, gorče, a mi kad smo probali tu kavu shvatili smo da je drugačija, ali aromatična. Znači drugačija je, puna je nekih aroma. U ukusnoj španjolskoj kavi imali su priliku uživati tijekom jednog obiteljskog putovanja u Barceloni, kada se rodila i poslovna ideja. Nakon što smo mi pokrenuli taj projekt, još se otvorila na nekoliko lokacija u Europi. Na tržište su izašli s dvije mješavine kava. Jedna od njih je Supremo, koja sadrži 70% arabike i 25% robuste, dok druga ima nešto veći postotak robuste. S obzirom na naše mogućnosti, završit ćemo godinu jako zadovoljni. Znamo da dobar proizvod ima mjesta za plasman. Vlasnici ste ordinacije ili vodite polikliniku, pružate usluge dijagnostike ili ste specijalizirani za neku drugu granu medicine. Bez obzira koju od medicinskih usluga pružate, uz Hrvatski Telekom i oglašavanje na Googlu brzo dolazite do novih klijenata i većeg prometa. Ja sam se odlučila za taj Platinum paket. Jednostavno sam prepustila Hrvatskom Telekomu da radi za mene kampanju. Vrlo sam zadovoljna i bezbrižna. Oglašavanje preko Googla u Hrvatskom Telekomu donosi brojne pogodnosti. Mi brinemo o svemu, od izrade oglasa do vođenja kampanje. Ciljano vas oglašavamo, upravo onda i tamo gdje potencijalni klijenti traže vašu uslugu ili proizvod. Da možete taj svoj proizvod ili svoju uslugu predstaviti, morate se oglašavati. Oglasite svoj posao preko Hrvatskog Telekoma na Google tražilici i kontaktirajte nas na telefon 0800 9090 ili na e-mail adresu edwards.podrška@t.ht.hr. Ne zaboravite preuzeti aplikaciju za pametne telefone Obrtnik-poduzetnik. A nove priče donosimo vam već idući tjedan. Srdačan pozdrav!